Isus je u svim svojim navještajima propovijedao kraljevstvo nebesko ili kraljevstvo Božje, to je jedno te isto. I prvi njegov nastup bio je: obratite se, približilo se kraljevstvo Božje. I evo, ovih nedjelja slušamo razne prispodobe, slike koje Isus koristi da bi rekao kako je i što je kraljevstvo Božje. I kada je upitan pred Pilatom: jesi li ti kralj? On odgovara: da, ja sam kralj, ali kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. I u molitvi koju ćemo i danas moliti, mi molimo: dođi kraljevstvo tvoje. Dakle, središnja poruka jest kraljevstvo Božje, kraljevstvo nebesko, ali ono nije kraljevstvo neko teritorijalno, prostorno, kao što druga kraljevstva jesu. Možemo reći, to je vladavina Božja na ovom svijetu. Bog u ovom svijetu. I zato to kraljevstvo nije vezano za ovo ili ono mjesto, nego je vezano za ovoga ili onoga čovjeka, ovu ili onu osobu. I evo, braćo i sestre, upravo kroz ovo današnje evanđelje to nam se želi reći. Jedna njiva o kojoj se danas govori, u kojoj se nalazi zlato zakopano, i čovjek koji spozna da je na toj njivi zlato, prodaje sve da bi kupio tu njivu i da bi bio vlasnik toga blaga. I čuva to i postaje bogataš. Kada gledamo prostorno, evo u Varešu, ovih dana, ako nije počelo, počet će s radom rudnici zlata. Stranci koji su ispitali to i vidjeli su ovdje se krije zlato, dobili su koncesiju na korištenje, iskorištavanje toga i oni će se, iskopavajući, obogatiti još više. A mi ćemo ići po Njemačkoj, po Švedskoj, po ne znam ni ja kojim zemljama da bismo evo zaradili od tih i mogli živjeti i preživjeti. A imamo toliko blaga, imamo tolikog bogatstva i ovoga materijalnoga, ali treba prepoznati, treba otkriti, treba postati svjestan toga. I evo zato kralj, o kojem je danas riječ, Salomon, što je tražio od Boga kao mlad čovjek? Tražio je samo jedno: daj mi mudrosti, Bože, daj mi pameti, da znam prepoznati ono što je dobro i razlikovati dobro od zla. Da znam biti mudar u upravljanju, da znam biti mudar u životu. Nije tražio ni zlata, ni moći, nije tražio ni zdravlja, ni duga života, ni smrti svojih neprijatelja. Tražio je mudrost. I to je ono što je svima nama potrebno i svakom pojedinačno. I kada je riječ o ovoj njivi koja se danas u evanđelju koristi, možemo reći to sam ja, njiva jedna, to sam ja, i svatko je od nas jedna njiva u kojoj se krije veliko blago, veliko bogatstvo. A što je to blago, što je to bogatstvo? To je duša u nama. To je duša koja neće umrijeti. Duša koja će nas nadživjeti. I naše tijelo i naše životne snage koje imamo i što posjedujemo, ona će nadživjeti sve to. Jučer sam imao jedan pokop u Trebižatu, fra Luka zna o komu se radi. Jedna, ajmo reći, mlađa žena, 52. godište, bolest je učinila svoje i gledam dok smo išli iz mrtvačnice do groba, gdje će biti pokopana do grobnice,
Njezina je mama Olga živa. 32. godište, 92. godina života. I nose Šteficu pokojnu u lijesu i nose Olgu u kolicima. Jedna slika koja te doslovce šamara, ne ostavljate mirnim. A ta Olga je pokopala, evo, jučer svoju jednu kćer Šteficu, 99. je pokopala opet jednu kćer Antoniju, 30 je godina imala ta kćer, 56. godine je pokopala sina svoga koji se iste godine rodio, pa te iste godine umro. 94. godine pokopala je svoga muža i evo ona živi kako živi. Danas je u hospiciji smještena u jedan dom, ustanovu, jer nema tko doslovce pružiti joj ono što bi joj trebalo. I kada imamo ovakve ispraćaje i sprovode, i ne samo ovakve, nego i neke druge, onda mi se često nametne jedna misao. A tu misao bi želio s vama ovdje podijeliti. Mi kroz život, i ja, i vi, svi nekako idemo, gledajući što ćemo iza sebe ostaviti. Pa vi razmišljate, koji imate obitelji, da ja svom djetetu ostavim kuću, da mu ostavim evo nešto i na knjižici, da mu ostavim možda komad zemlje, da mu ostavim ovo, da mu ostavim ono. A u biti, trebamo razmišljati što ćemo ponijeti. Ne što ćemo ostaviti, nego što ćemo sa sobom ponijeti kada budemo umirali. Hoćemo. Ne u rukama. Ništa nećemo ispravno nositi, materijalno. Ali hoćemo nositi onoga dobroga što smo činili. Hoćemo nositi onoga plemenitoga što smo iz ljubavi prema Bogu učinili za drugoga. Hoćemo nositi ono vjernost prema Bogu, ono poštenje. Hoćemo nositi ono najvrijednije što je naša duša u ovomu životu činila, živeći po Božjim zapovjedima. Evo danas smo na mjestu. Fra Luka nam je napravio prekrasan uvod. Našim trojici spominjemo se smrti njihove. Što će ponijeti oni koji su im rezali uši? Što će ponijeti oni koji su im vadili oči, lomili ruke? Što će oni ponijeti s ovoga svijeta? S čim mogu pred Boga doći? I reći, evo, ja sam nekomu kopao oči. Ja sam nekomu rezao uši. Ja sam nekomu zagorčavao život. Ja sam nekomu oteo dostojanstvo. Uništio nečiji život. Zar je to ono što čovjek i s čim ide pred Boga? Bogatstvo jest u našoj duši i bogatstvo jest naša duša. Dok živimo u ovom tijelu, dok živimo u ovom vremenu koje nam je dano, evo na to mislimo i zatim težimo. To je ono kraljevstvo Božje. Ne negdje u nekim državama, ne negdje u nekim institucijama, nego kraljevstvo Božje je Bog u tebi. Božje zapovjedi u tvom životu. Ono dostojanstvo koje ti je Bog dao, a ti ga čuvaš, ne odbacuješ ga, nego ga čuvaš i s tim pred Boga dolaziš. Evo, to je vladavina Božja u nama i nad nama. Dao Bog da na kraju svoga životnog puta možemo doći puni ovih dijela ljubavi, vjere, dobra. Amen. Hvaljen Isus i Marija.